Bok, navijači Hajduka, danas imamo vruću vijest koja je upravo stigla i obećava da će nas sve uzdrmati. Nećete vjerovati što je mladi talent našeg tima, Mađid Šošić, otkrio nakon posljednje utakmice. Želite saznati više? Ostanite s nama. Naš mladi veznjak, Mađid Šošić, blistao je na terenu protiv Ruh Lionsa i ostavio sve bez riječi. Ne samo da je postigao pogodak za vodstvo, već je dao izjave koje pokazuju njegovu posvećenost i ambiciju u našem Hajduku. On se ne šali, jasno je rekao da daje sve od sebe kako bi se nametnuo treneru i osigurao svoje mjesto u prvoj momčadi. Hoće li biti novih vijesti uskoro? Znam samo da je navijačka zajednica izuzetno uzbuđena zbog ovog dečka. Mađid je rekao da se osjeća vrlo dobro igrajući kao veznjak, posebno na poziciji desetke, gdje može više sudjelovati u igri i biti odlučujući. Također je istaknuo važnost vremena provedenog na posudbi u Radomlju, gdje je stekao iskustvo i puno napredovao. Sada, vrativši se u Hajduk, motiviran je više nego ikad. A za one koji misle da samo priča prazne priče, Mađid je osigurao da naporno radi i na fizičkoj i na taktičkoj pripremi, te je spreman iskoristiti svaku priliku koja se pojavi. Hoće li naš trener pružiti više minuta ovom talentu u sljedećoj sezoni? Očekivanja su velika. Dakle, prijatelji, ostanite uz naš kanal i ne propustite nijednu novost o našem Hajduku i ovom mladom talentu. Pretplatite se, uključite zvono i ostavite komentare što mislite o Mađidu Šošiću. Hoće li biti sljedeća zvijezda koja će zasjati u našem timu? Računamo na vas da pratite ovaj put. Idemo zajedno, navijači. Do sljedećeg puta i Forza Hajduk!